Akademska četvrti iza nas, dobro večer i dobro došli na treći Fair Connect. Moje ime je Mladen Pejković, ja sam predsjednik odbora alumni našeg fakulteta. Posebno mi je veselje pozdraviti kolegice i kolege iz alumni odbora koji će nam nešto više reći o našem današnjem zbivanju koji je ovaj lijepi glazbeni broj tako slikovito prikazao kada kaže naš Ibrica niste tili marinera, tili ste zeta na svom mistu, tili ste zeta inženjera. Tako da tu kompoziciju vidimo kao nešto što slikovito opisao, ono što su naši marineri napravili ovdje, ali danas nećemo samo slaviti njihov uspjeh, danas ćemo se isto tako i zahvaliti svima onima koji su donirali u zakladu za studente slabijeg imovinskog statusa. Zadnji put smo govorili o osnivanju zaklade Fair Alumni, govorili smo o planovima te zaklade, a sad će nam predsjednik zaklade, član alumni odbora Igor Strešek reći nekoliko riječi kako su prvi tjedni mjeseci rada te zaklade prošli i kakvi su njihovi daljnji planovi i ambicije. Igore? Hvala Mladen. Pozdrav svima. Najkraće rečeno, zaklada je počela sa radom na način da smo se raspršili i počeli animirati se i privatne osobe i firme o prikupljanju. Ispunili smo svoj prvi cilj koji je bio prikupiti 20.000 eura da možemo za ovu godinu pomoći 10 studenata sa 2.000 eura na godišnjoj razini. Ne bi tu htjeli stati jer vidimo da je jako bitno kada jednom studentu počnemo pomagati da ga ispratimo do kraja studiranja, tako da već sad nastavljamo i želimo zapravo osigurati da za tih 10 studenata koje ćemo sada natječajem odabrati, da ih možemo pratiti do kraja školovanja i naravno što god možemo prikupiti više da taj broj možemo i proširiti. Ono što me je oduševilo da gdje god smo se obratili, gdje smo imali prilike govoriti bilo pojedinačno ili bilo na nekom skupu, da ste svi koji ste bili ili drugi koji nisu ovdje, da su jako pozitivno reagirali i da smo zapravo doživjeli ono što nismo ne očekivali, da su ljudi jako motivirani, žele i vide vrijednost u tome da pomažu studentima. Tako da sa moje strane, evo idemo dalje, imate na svojim stolovima uplatu, odnosno barkod, ako želite i vi možete donirati, isto tako proširite glas i dalje. Raspisat ćemo natječaj pod kojim uvjetima će se studenti moći prijaviti i isto tako ćemo gledati kako možemo taj rad proširiti. Zahvaljujem se svima članovima i odbora i koji su radili tamo, Mladen mi uzima mikrofon jer mi je zapretio da ne smijem biti dugačak, ali u svakom slučaju nastavljamo dalje samo jako. Čestitam Igore, molim vas. Jedan lijepi pljesak za našu zakladu koja je u prvih nekoliko mjeseci skupila 50.000 eura. Molim vas. Hvala Igore i hvala svim donatorima koji su omogućili da ti talentirani mladi ljudi poput ovih koji sada imamo danas kao glavne zvijezde večeri mogu što je uspješnije studirati ne razmišljajući o nekim problemima, ali isto tako želim se zahvaliti svima vama koji ste pristali biti mentori. Mentori koji će prenositi svoje znanje i iskustvo profesionalno životno u razvoju naših ferovaca kako u stručnoj vertikali, isto tako i u menadžerskoj vertikali, to vidimo na cijelom nizu primjera kao izuzetno važno, nešto što ne možete naučiti u običnim poslovnim školama i stječete na najskuplji, najteži mogući način kroz iskustvo. Zlatka, kao voditeljica naše radne skupine za mentorstvo, da li je aplikacija gotova? Aplikacija je gotova, Mladene, i to ne samo za prijavu, nego i aplikacija za matchmaking. Naime, napravili smo aplikaciju koja će jednostavno omogućiti prijavu i mentija i mentora i automatski matchmaking. Htjeli smo napraviti da taj sustav bude što samo održiv i da i nakon nekog vremena radi sam. Tokom definiranja zahtjeva za tu aplikaciju smo mi u alumni odboru dosta pričali o tome što želimo da nam mentoring program na Fairu donese, pa smo se jednom trenutku i snimili, pa predlažem da pogledamo video. Jesam. Može. Evo sam da klapu. Može. Alumni Fera, koliko god
jesu povezani s sličnim područjem djelovanja, ipak je to jedna heterogena skupina različitih godišta, različitih područja unutar elektrotehnike i računarstva. Mentorski program je još jedan katalizator povezivanja, stvaranja novih poznanstava, novih ideja koje mogu proizaći iz toga. Osim povezivanja u smislu potencijalnih suradnji, mislim da je mentorstvo izuzetno važno za prijenos iskustava i znanja iz kojeg onda proizlazi dodatni potencijal, dodatne ideje, ali isto tako i potencijal osobnog i profesionalnog razvoja. Svi se volimo pohvaliti sa svojim uspjesima, a zapravo rijetko kad ono, javno kažemo ja imam problem, da li mi neko može pomoći. Ili mislimo da smo neuspješni ili nas je sram, a kad se ovakav jedan program napravio, onda je zapravo pretpostavka da svi imamo slične probleme i da će se sigurno iz tog pola ljudi javiti neko ko će nam u toj konkretnoj situaciji moći pomoći. Mislim da FAIR inače producira vrhunske profesionalne ljude. Mislim da FAIR sam u sebi ima neko svojstvo da uči ljude kako učiti, onda to već nekako utkano u DNK FAIR-a. I da je ovo jedna lijepa nadogradnja bi mogla biti, pogotovo ako se fokusirala malo na neke nestručne, neke ljudske stvari, karijerne stvari, interdisciplinarne stvari, recimo. Dakle, mislim da, sjećam se sebe kad sam bio student na FAIR-u i sad odgovorno tvrdim za sebe tada da nisam imao pojma. Dakle, mislim da bi bilo lijepo da sam tamo mogao popričati s nekim i da mi neke stvari tako neinvazivan način pojasni. Puno nas na vodećim pozicijama u tvrtkama smo vidjeli da postoji nužnost tog osobnog razvoja i onda hodaš od tečaja do tečaja i zapravo si sretan kad je neko od tih kouča ili trenera ferovac ili tehničke struke jer ti je lakše pričati s njim. Dakle, ja glavni benefit vidim to što će sa druge strane i kao mentor i kao menti biti ferovci i puno će nam biti lakše iznijeti neki problem. Za puno... Imamo razna uvjerenja, neke od njih nam pomažu, neke nas inhibiraju, ali teško biti svjestan tih uvjerenja koje nas inhibiraju. I onda kada ih osjetimo, nekad zvuče smiješno. Naprimjer, ja sam imao uvjerenje da odluku možemo donijeti jedino ako imamo puno kvalitetnih informacija. I vjerojatno da sam ostao pri tom uvjerenju, danas ne bi mogao biti direktor kompanije, niti na bilo kojoj poziciji koja zahtijeva donošenje velikog broja različitih odluka kroz dan. Zahvaljujući tome što sam u razgovoru s mentorom dobio pitanje što za tebe znači informacija, što je za tebe odluka. Kad sam otvorio to pitanje i sam se s ovom o tome porazgovarao, vrlo je postalo jasno da moram promijeniti način kako razmišljam i kako djelujem i to mi je, ja mislim, značajno utjecalo na karijeru. Znači, na pitanje kako bi izgledala moja karijera da nisam imao sve te mentore na putu, naravno ne znam odgovor, ko zna šta bi bilo, ali svakako bi bilo drugačije, nekako sam formiran kroz ta svoja iskustva. Ali mislim da sam puno naučio od tuđih grešaka, koliko se to uopće može naučiti. Ja mislim da u konačnici neke stvari moraš, neke padove moraš sam proći, a kao i neke uspjehe. Mentorstvo svakako pruža puno prilika za izgradnju nekakvih tih kontakata i pogotovo ako je to jedno mentorstvo jako i ako se tu izgradi već i pomoli neko prijateljstvo i nekakva takva veza, tu traje onda kroz cijeli život. Čak i ako više se možda i ne podudarate u tim nekim zajedničkim točkama u svojoj karijeri i već ste otišli svakom za svoju stranu, opet ostane ta nekakva veza i znaš da imaš s druge strane neku osobu koju će se u drugom kojem času moći javiti i postaviti neko pitanje ili tražiti za savjet ili čisto popit kao ovaj. I sad ostaje da se prijavite. Web sučelje za mentoring program nalazi se na stranici FAIR-a, na alumniju i na mentoringu. Postoji mjesto za aplikaciju za prijavu. Glavna stvar koja će vam trebati je login. Znači za studente login koji imate. A za nas alumnije morate pronaći login koji ste dobili kada ste se učlanili u alumni
Ako to niste, tu je znači prostor i za registraciju. Ako jeste, morate pronaći svoj login koji počinje sa alumni. To je svima nama u odboru bilo najteže. Pronaći taj login i ući unutra. Kad jednom uđete unutra, prvo će se otvoriti lista aktivnih mentora. Sada imamo nešto više od 10 mentora. Dakle, u svakom slučaju u potrazi smo za svim onim vama, svim onim alumnima koji žele svojim iskustvom pridonijeti mlađim generacijama. Da bi postali mentor, morate urediti svoj profil i kliknuti na kvačicu želim biti mentor i trebate odabrati selektirane kategorije za mentorstvo. I to je više manje to. U ovom dijelu mentorstva će vam se pokazati koja mentorstva su aktivna, a za mentije, znači studente ili alumnije koji žele dobiti mentorstvo, moraju ispuniti prijavnicu. Kada odaberete kategoriju u kojoj želite biti, odmah će vam se dolje otvoriti koji su mentori u tom područjima otvoreni. Možete vidjeti njihove LinkedIn profile i odabrati kome od njih želite poslati pozivnicu. Ono što je bitno da se mora upisati šta želim postići od ovog mentorstva, jer to će biti jedini zapravo nekakvi teaser mentoru da odluči želi li vas ili ne uzeti kao svog mentija. I to je više manje to. Htjela bih se zahvaliti svim članovima alumni odbora koji su sudjelovali u izradi ove aplikacije, Ferovom Cipu, jer bez njega ovo ne bi bilo moguće, i pozivam zapravo sve i zainteresirane mentije i mentore da se uključe u aplikaciju. Mladene. Hvala Zlata. Za sve one koji su malo skeptični prema programu mentorstva, možda ste uočili kad su se pojavljivale kategorije kako razlikujemo situacijsko od strukturiranog mentorstva. To situacijsko možda ne bi bio loš uvodni korak u kojem imate konkretni praktični problem i možete se obratiti starijem kolegici, starijoj kolegici, starijem kolegi i pitati ga što bi ti napravila u ovoj konkretnoj situaciji, u ovom problemu u kojem se nalazim. Isto tako možete izabrati čovjeka koji želite da vam bude partner i mentor na duži razvojni ciklus. Ali da ne bi sve stalo na mentorstvu, prepoznali smo i potrebu da ferovcima i ferovcima omogućimo poslije diplomsko dodatno obrazovanje na način koji ih usmjerava prema tehnološkim liderima. Zašto je potrebno imati tehnološke lidere kao nositelje tehnološke transformacije, tehnološkog razvoja bilo koje zemlje, čak i kada nije u tijeku industrijska revolucija, vjerujem da ne trebam trošiti vaše vrijeme da bi vam to specijalno naglašavao. Znate i sami kako FER nudi vrhunski program obrazovanja u STEM-u, ali isto tako možemo napraviti više u dodatnim vještinama koje su ključne kako bi se nosio tehnološki razvoj kompanije, tehnološki razvoj društva. I ako budemo uspješni, a do sad smo bili uspješni u 3 inicijative koje smo najavili, mogli bi pokrenuti možda, naravno to se ovisi, nije to odbor radi sam, tu je dekan sa nama koji je ključan za podršku sa svim ostalim svojim kolegicama i kolegama, već od zimskog semestra. Sad se radi na programu, u slučaju nekih izazova definitivno počinjemo sa ljetnim semestrom, dakle 2025. godine. Ali krenimo sada prema našoj glavnoj temi, prema ključnom događaju, prema razlogu zašto smo se danas skupili ovdje. To je definitivno spektakularni uspjeh koji su ostvarili naši ferovci na neslužbenom svjetskom prvenstvu u robotici. A taj uspjeh će nam predstaviti član alumni odbora, kolega Josip Česić. Pozdravimo ga jednim pljeskom. Hvala Mladene. Dobar dan svima. Evo, zbilja imamo jedan nevjerovatan trenutak i povod za okupice. Naime, alumni zajednice imaju razno razne inicijative i razno razne razloge za okupljanja, ali nema ljepših od ovih kad se nešto u stvari slavi. Pa evo, danas imamo u stvari 2 razloga zašto smo došli ovdje. Prvi razlog je taj da mi postanemo i ostanemo povezani. Ove 2 inicijative, zaklada i program mentorstva, su 2 kockice u tom mozaiku i vjerujem da ćemo puno tih zanimljivih stvari napraviti i u buduće. I sad, čisto prije nego krenemo na temu robotike, može jedan mali test. Molim jedan samo klep za sve one koji su već uplatili nešto u zakladu. Ok,
Ovo je bilo puno uplata. Može dva klepa, oni koji još nisu, ali planiraju. Zvuči optimistično, ok. Dobro. Dakle, prvi razlog je to zašto smo ovdje danas, to što mi kao alumni želimo biti povezani, želimo biti bolje povezani. Drugi razlog zašto smo ovdje je to što želimo proslaviti nešto veliko. Snažne alumni zajednice su dobre, između ostalog, i u identificiranju uspjeha, a onda i slavljenju tih uspjeha. Mi ovdje danas imamo jedan tim koji se popeo na tron svijeta. Imamo tim koji je otišao u Abu Dhabi na Robotics Grand Challenge i tamo rasturio. Rasturio preko 50 sveučilišta sa svih strana svijeta. I barem na trenutak je nama, ferovcima, nama, članovima alumnija, omogućio da ostanemo bez daha. Da trenutak, da vrijeme stane, da budemo ponosni i zbog toga prije svega jedan veliki pljesak za naše ferovce robotičare. Pogledajmo sad svi skupa jedan kratak video gdje će nam oni ispričati priču o tom uspjehu. Prošli smo, Alana. Da. A mislim, prvi smo, da. Prva faza je bila pripremanje, odnosno pisanje takozvanog white papera, znači kao nekako idejno rješenje na papiru koje su neka naša znanja, tehnologije i kako bismo mi riješili taj problem. Pogotovo onda kad su krenuli prvi tereni, onaj kad smo išli u Rijeku. Šest terena, još ih pamtim, kuću zapisam. Znači Pomorski fakultet nam je ustupio prostore na korištenje, gdje smo mi mogli zapravo sve testirati na moru. Svaki teren nosio svoje nekakve uspone i padove. Lijepo vrijeme, ružno vrijeme. Sjeća se, ono, sjediš na onom katamaranu, povezuješ kod, bura puše kroz kosti, makar imaš dvije jakne na sebi. Sam čekaš da kiša prestane, kad krene pada, da brzo možeš ići letiti, da skupiš neke podatke. Da, nemaš sve rado spremno, onak, da brzo prekriješ, ako te iznenadi pljusak. Sve što se moglo pokvariti se i pokvarilo. Pa se nešto izgubi, pa nam nešto fali, pa nam nešto izgori i slično. Šta je 4 mjeseca možda bilo na ovim? Da, ona simulacijska je bila baš zanimljiva ovdje, 5 ujutro. Naš zadatak je bio da onda sve naše algoritme i to implementiramo u tom simulatoru. To je ovoga super uspjeh što se do laboratorija zajedno uspjela složiti i riješiti probleme koji su bili vrlo izazovni. Simulacija je bila jako velika, puno robota je bilo simulirano u sustavu. Imati hrpu letjelica, takvu simulaciju, iskoordinirati. Znači, dok smo bili u Rijeci, uvijek smo imali GPS jer nam je to, ajmo reći, neka zadnja linija spasa. Dokazano, sigurno, svi ga koriste. Znači, nije nam bio dozvoljen GPS, niti GSM, niti long range Wi-Fi, niti ništa nismo smijeli koristiti. Nedostatak GPS-a je bio je problem i mi smo se odlučili pa implementirati nešto što smo bili sigurni da će barem nekako raditi, jer to nije dosta lak problem. Da, ono što je bilo teško je to što je površina ta bila velika. Na početku je bilo zamišljeno da radimo u 10 km kvadratnih, što je prilike, ne znam, 3 km sa 3 km. A u Zagrebu i gdje god da smo radili, nismo baš imali tu slobodu da mi testiramo u uvjetima koji će nas dočekati tamo. Da. I onda sve testove koje bili smo dosta ograničeni tu testirati, onda odeš tamo i dočekaju te novi problemi. Iako na kraju rezultat same simulacije nije bio uspješan, nismo uspjeli koje je trebala, komponente i video koje smo na kraju složili tih komponenta bio dosta impresivan, tako da smo prošli tih najboljih predstavlja. I onda kad nam ta simulacijska faza nije bila dovoljna da skužimo s kim imamo posla, onda smo išli da. Da. U Abu Dhabi smo bili 27 dana. Bilo je lijepo, ono, kao da smo došli doma. Kao neki drugi svijet malo bilo. A pregrane se radimo onako dosta, od 7 do 7, baš intenzivno. Na kraju se to svelo na ono,
nekakve vremenske slotove od pola sata. Znači imam sam toliko opreme da mi je trebao kamion, kutije, stolce, letjelice. Ko nosi stupove, da. Stupove. Po suncu, po pjesku. Po suncu, po pjesku. Se pregledat ovo ono da bi pokrenuli 15 minuta i nije se desilo što su oni htjeli. Da. Now you can pack your things and leave. I onda kao, okay. I pakiramo se. Da. Doslovno onak kao. Smiješno, mislim, nama, mi smo se smijali u tim trenucima, onak ne znam šta bi napravio, ono. Znači, nakon rana, kao prvo nismo imali mobitel jer smo sve isprepipali svu tehnologiju, su nam uzeli. I onda ono kao, ajmo im poslati poruku, kao, šta da vam kažemo, nismo uspjeli. Ovoga nešto nam je zakazao lidar senzor i praktički smo se u punoj brzini sa svojim brodom zabili u brod na koji smo trebali pristati. Kada smo gledali smo video stream sa naše kamere i katamaran se približavao tom brodu uz koji treba pristat, jedan put slika nestala. I sad, šta se dogodilo? Nismo uspjeli, jel se zabio? Na kraju zabio se. I to smo popravili na licu mjesta u roku manje od pola sata. Ono, ko u formuli kada dođe, kada dođe u pit stop, jedan se svi bace na to brzo šeraf i Iskopčio je ovo, zamijeni senzor, zamijeni ovo. Work-life balance, koliko god je mogao biti, ono, skroz okej. U 7 sati smo morali sve završiti s radom. Hvala Bogu, jer inače, vjerovatno bi 90% ljudi ostalo raditi cijelu noć. Kada nam završe eksperimenti, zalazak sunca, vozimo se doma. Možeš lijepo u saunu, bazen, teretanu, sve uključeno. Tih mjesec dana se čini dosta, ali to je ono jako malo zapravo vremena da ti u tih nekih tjedan, dva uspiješ popraviti neke probleme. Je proizvod koji kupiš na polici pa je kao ispitan milijun puta, već nešto što se konstantno razvija i ono vrhunska tehnologija. Jednostavno, ne možemo reći evo sad je to gotovo jer uvijek je bilo nešto za još dodati i popraviti. U simulacijskoj fazi nisu toliko naglašavali taj dio dijela sa brodom. Onda u koračnici u demonstracijskoj fazi u Abu Dhabiju nije više bilo izlaza iz toga, nije niko mogao pobjeći. Stvar je do sad većinu projekata koje smo vodili, obično bi to bilo dvoje, troje, četvero ljudi. Od 18, 20, ako neki trud smo čak i 25 ljudi. Najbolji, to se vidio, prvi smo sastavili opremu. Mi smo od uvijek znali da smo u svjetskom vrhu što se tiče pomorske robotike, a sada smo to pokazali i ostatku svijeta. And also I think when we got there we saw that we were the most professional team and the most experienced of them all and they showed that we really invest a lot, so we definitely deserve to win. Istraživači koji su sudjelovali u natjecanju, uz to su imali i svoje obaveze na doktoratima, na istraživačkom radu i na samom doktorskom studiju. Mi smo imali uvjerljivo najnapredniji, najbolji katamaran. Mogli smo puno brže naći taj brod i puno smo bolje mogli manevrirati s tim katamaranom. U tim malim pobjedama udarimo, kad bi vidjeli da drugi timovi samo kaskaju. U biti znamo da ćemo pobijediti. U jednom ranu su nam bili stavili brod na skroz dijagonalno suprotni kut i to ono s letjelicom niko nije vidio. A mi koji smo išli s katamaranom smo ga vidjeli u najbržem vremenu. Tako da to je definitivno bila pobjednička strategija. Krenuli raditi sa stvarnom opremom, krenuli baš u eksperiment. Imali smo one pokušaj 2.2. Ajde sad, ono, ogroman vjetar, probajte, kao kud puklo da puklo, kao probajte pokupiti paket. Da, i sad ona pita kao Lapa, kao koji je bio glavni za to, kao šta će se sad desiti, on kao, ha, mi ćemo to pokrenuti, kaže, ili će to leće trajati ili 5 sekundi ili 5 minuta. Da. Dobro, no, to smo predvidjeli. Kupali jake vjetar, da smo sve nešto probati, pala je u more. I onda su oni bili onako, znači nisam mogu vjerovati. I onda se pokrenuli i trajala 5 sekundi. Nakon prvog pada u more smo imali plutaču gore improvizirano. Da, i bio je taj trenutak kad smo bježali od letjelice koja je padala i išla prema nama. Pala gore sa platforme u mrežu koju smo izimprovizirali 20 minuta prije toga. Tako da ono, $5 mreža se isto isplatila. I sad letjelica tamo po lječe, zapravo blizu nas, mi smo u kabini. Koja ima najtanja stakla koja sam vidio u životu. I u nekom trenutku se destabilizirala letjelica u zraku i ono, to je izgledalo dosta kaotično. Brzo uzeo laptop i šprintu u suprotnom smjeru. Nije previše vrludala, nego je više vertikalno pala dolje i ono,
ledjelica se razbila, ali mi smo bili ok, tako da. Nisam imao nekih prevelikih bojasnih problema. Nevezano u letjelice, kad su tamo bili dosta veliki valovi, a mi smo morali skidat neku opremu. I onda je bilo ljuljanje, znači stanemo na katamarana, katamaran se ljulja od 30 stupnjeva i onda smo odlučili nekak u jednom trenutku ići prvo s katamaranom i pustiti letjelice na podu da damo prvo šansu da pronađemo s brodom, da ne izgubimo taj ran. I odlučili smo nekak sve ovo što su radili na letjelicama i sva ova lokalizacija nekak nek čeka nekih pol sata da prvo katamaran. I to je, meni je to bilo malo onak možda teža odluka jer mi je bilo žao svih ovih koji su stvarno puno radili i dobre stvari su napravili. I to smo odlučili jednostavno da ne želimo riskirati. I čuvari su nam pazili doslovno da ne idemo iz šatora u šator, da se ne družimo. Znači ono, cijelo vrijeme su nas tam držali odvojene kao vojna zona, ne smijete se družiti jedni s drugim timovima. To je Mateo ima rođendan, sve pozvao na cugu, ovima se digla kosa na glavi, ono, svi oni se druže. Kao nemojte se družiti jedni s drugima. I pred sam kraj doslovno ono, smo se pozvali međusobno timove, igrali smo sa improviziranom loptom, nogomet. It was already over and we invited teams, come and join us, play football. I drugim timovima je bilo kad smo ih došli pozvati, oni kao, što stvarno, što to smijemo, kao predobro. U naš šator. Znači to je bio veliki no-no. Cijelo vrijeme je bio zaštitar ispred šatora i pazio da crveni, plavi, zeleni, žuti ne idu zajedno. I mi smo ih sad sve pozvali u svoj šator na nogomet. I ono, da. Otvorili su vrata kao da bude gol i ovo je zaštitar pogleda. Kao što da ja sad radim? Kao oni su svi skupa u jednom šatoru. 15 minuta od recimo od službenog pokretanja dok roboti stvarno smiju krenuti raditi što trebaju. Jednu ruku znamo da je sve u redu jer smo puno to istestirali, ali opet znaju se uvijek mogu se dogoditi situacije gdje nešto pukne. Jednostavno, kada krene, onda kada otkuca taj sat, tim naravno nije uvijek baš savršeno potrebno pogođeno sinhronizacije, tako da otkuca sat i onda još možda nekakvih desetak sekundi i katamaran krene prema moru, počne tražiti taj ciljani brod ili letelice poleti, to je baš onako bio odličan osjećaj. To je to. A valjda će krenut, i onda kad je došao timer do kraja, onda je dozvolili su nam da još jedan gumbić stisnemo kao za potvrdu. Uvijek prvi krenuo katamaran, kad bi krenuo onda smo bili ono presretni. Meni je to bilo dosta dobro, onak. Znaš da si odradio svoje i... Kad je ono, pustiš i nadaš se najbolje. No, sjediš pred TV zidom i gledaš i smiješ se. So we didn't know how it would go, we were really actually stressed at what's happening, what's not happening. And then they announced Chinese as third, and we're like, okay, this might be that we are first. U tom trenutku, ja to sjećam, u tom trenutku sam pogledao Mandića i Matkana i onda, tako, what? Čovječe, koji emocionalni ringišpil. Ne radi, pa radi. To tako obično ide s inženjering problemima. Pozivam sad Barbaru Arbanas, voditeljicu ovog FAIR robotičkog tima, da nam ispriča malo više o samom natjecanju i pokaže neke videe pa da vidimo šta to znači raditi robotiku u zraku i na vodi. Izvoli, Barbara. Hvala Josipe i hvala svima na pozivu. Evo, stvarno nam je drago da se možemo pokazati našoj alumni zajednici i trenutnim FAIR-ovcima koji su ovdje, da na neki način možemo s vama podijeliti sve kroz što smo prošli. Stvarno imamo brojna iskustva i veselimo se ovom i panelu i diskusiji zajedno s vama na ovom Q&A dijelu. Pa da krenemo prezentaciju. Sad ste u videu vidjeli kratko naše dojmove, malo pomiješane, nekakva naša iskustva osobna. Pa bi vam ja sada strukturirano malo u nekih 10 minuta objasnila u biti šta smo mi išli raditi u Abu Dhabi. Cijeli zadatak ovog natjecanja u biti bio je zamišljen kao sustav bespilotnog broda i nekoliko bespilotnih letjelica koje trebaju autonomno na nekakvom velikom morskom području od 10 kvadratnih kilometara bez korištenja GPS-a pronaći brod koji su organizatori zadali kroz niz nekakvih sličica koje smo dobili 48 sata
prije natjecanja. Trebali smo pronaći taj brod u nizu nekih drugih brodova koji su plovili na tom morskom području. Nakon što smo ga pronašli, trebali smo s njega prikupiti nekakve objekte od interesa. To su bili veliki i mali paketi koje smo trebali prikupiti ili korištenjem letjelica ili kombinacijom letjelica i robotske ruke koja se nalazi na katamaranu. Samo natjecanje trajalo je otprilike 2 godine, vrlo dugotrajno. Naravno, nije u cijelom trajanju natjecanja bio jednak intenzitet rada, jer inače bi svi već odavno bili pregorjeli. Faze su bile manjeg intenziteta ove inicijalne, kao što možete zamisliti, i onda pred samo natjecanje u biti intenzitet se pojačao kad smo imali terenska testiranja. Prva faza je bila samo prijavljivanje projektnog prijedloga, gdje je čak bilo 50-ak vrhunskih timova iz cijelog svijeta koji su se prijavili, te na temelju te prve faze su odabrana 14 tima koja su se natjecala u simulacijskoj fazi. Ta simulacijska faza možda je bila jedan od najkritičnijih trenutaka, gdje smo nekako u zadnji tren, u zadnjih par noći uspjeli nekako izvući to rješenje iz nas. Imali smo dosta problema sa simulatorom, ali bilo nam je jako drago kad smo izabrani nakon te faze u top 9 timova koje su suci posjetili, i na temelju toga što su vidjeli kod nas, pogledali su našu infrastrukturu, opremu koju imamo, razgovarali su s nama i odabrali su nas u biti u top 5 timova, i od nekakvog travnja prošle godine krenuli smo se pripremati za natjecanje koje se održalo u siječnju ove godine i trajalo je otprilike 27 dana. Sad ću vam samo pokazati kratak video od organizatora, čisto da dobijete dojam o kakvoj se tu infrastrukturi i kakvoj se to velikoj produkciji nalazilo. Znači, ovdje možete vidjeti što je nas u biti dočekalo u Abu Dhabiju. Očekivali smo da će biti produkcija stvarno jako velika, ali ovo što smo vidjeli tamo kad smo došli stvarno je bilo nešto izvan nekakvih naših očekivanja. Organizatori su imali područje od otprilike 2 km plaže koje je bilo puno infrastrukture, od simulatora za timove gdje smo svakodnevno testirali, od nekakvih infrastruktura za testiranje sve do samog natjecateljskog dijela, gdje su imali šator za svaki tim zasebno i nekakvu startnu ravninu. Također su imali nekakav VIP village u kojem smo mi bili samo jednom i nije nam bilo jasno u potpunosti za što su koristili, ali sam taj dojam je bio u biti jako velik. I na tom natjecanju smo cijelo vrijeme boravili tamo, znači 5 timova od 7 ujutro u biti do 7 navečer bili smo tamo, ali kao što ste mogli čuti u videu, nismo se inicijalno bili smjeli družiti jedni s drugima, što na neki način nama je bilo u biti žao, i onda smo samo inicijativno u biti pokrenuli nekakvo druženje međusobno, i mislim da nam je to u biti bilo jedno od većih stvari koje smo ponijeli doma sa sobom, jer ako ste bili negdje i niste nikoga upoznali, u biti jeste li bili tamo, znači nama je jako bitno i jako nam je drago da smo upoznali druge timove i ostvarili nekakva poznanstva. A sada ću vam kroz nekakva 3 kratka videića pokazati u biti što je bilo to naše tehničko rješenje u cijelosti. Samo da napomenem, ovi videi nisu bili snimljeni za vrijeme službenih ranova natjecanja iz razloga jer tamo nismo smjeli ni imati nikakvu tehnologiju sa sobom, znači nismo mogli snimati, već su ovo pripremni nekakvi pokušaji koje smo mi ostvarili tijekom testiranja, ali u Abu Dhabiju, znači sve u Abu Dhabiju. Prvi video koji bih vam pokazala je besposadni brod. Znači, besposadni brod je bio nekakva centralna točka cijelog tog sustava koji je surađivao s letjelicama. Naša strategija pretraživanja, kao što ste mogli čuti u videu, je bila da pretražujemo prostor prvo s besposadnim brodom, jer smo kroz te tjedne natjecanja shvatili da taj brod imamo puno bolji od svih drugih timova, i to je nešto što nam je sigurno radilo vrlo pouzdano. Naša strategija je bila da s brodom prelazimo nekakve točke koje smo predefinirali jer smo znali dimenzije prostora, i u svakoj točki bismo se rotirali kako bismo tražili u biti u kameri taj brod. U trenutku kada smo pronašli brod,
Približili smo bimo se korištenjem u biti kamere, znači to je nekako vizualno navođenje prema tom brodu, držeći brod u centru slike. Kada bismo došli blizu, na katamaranu smo također imali jedan laserski senzor koji bi mogao u dometu od nekih 50 metara detektirati taj brod i onda smo se u biti mogli jako fino navigirati prema tom brodu. Naša prednost je bila što smo nadogradili taj početni katamaran koji smo dobili s dodatnim potisnicima, pa smo imali katamaran koji se puno ljepše i finije mogao manevrirati i upravo iz tog razloga smo uspjeli čak i u službenom natjecateljskom ranu pristati uz brod potpuno autonomno. I sad ovdje možete vidjeti u biti prizore pristajanja uz taj brod. Brod smo znali otprilike geometriju, znali smo da će biti kabina i prazan prostor i znači u laseru tražimo samo ovaj dio gdje nema kabine i uz njega pristajemo. Jedna zanimljivost je, možete vidjeti ovu drvenu strukturu, o tome ćemo vjerujem pričati u panelu. Znači, jedna od komponenti natjecanja je bila ne samo doći tamo najbolje pripremljen, nego također imati inovativna rješenja spremna koja možete implementirati vrlo brzo. I u jednom trenutku u natjecanju, kad su se svi timovi počeli u biti prilagođavati onome što su zatekli kao stvarno stanje mora, i samog tog natjecanja kako je bilo podešeno, morali smo vrlo brzo smišljati nekakva nova rješenja koja su bila čisto inženjerska i nismo imali nikakve posebne materijale osim evo, drvo, tu su išli i duct tape, vezice, znači to su sve nekakva rješenja koja su možda se ne čine najviše high tech, ali u biti donijela su nam veliku prednost. Iduća komponenta je samo prikupljanje objekata, tu su bili mali i veliki objekt. Mali objekt trebao se prikupiti korištenjem jedne letjelice i ovdje možete vidjeti letjelicu koja uzlijeće s katamarana koji je netom pristao i kreće u potragu za tim objektima. S obzirom da nismo smjeli koristiti GPS-a, bila nam je potrebna jako fina lokalizacija, znači morali smo jako precizno znati gdje se letjelica nalazi. Mi smo se domislili isto jednom inženjerskom rješenju da na letjelicu dodamo ovu gore jednu bocu koju smo oblijepili s vrlo reflektivnom trakom koju smo vrlo lako mogli vidjeti u našem lidaru. Znači ona je jako dobro reflektirala laserske zrake i mi smo jako dobro mogli pratiti letjelicu do razine centimetarske preciznosti. Letjelica koja znači, leti i pretražuje ovaj prostor ima kameru ispod s kojom traži objekte. I ovdje desno možete vidjeti kako je pronašla mali objekt, centrira ga u slici i sad uskoro će se brzo spustiti dolje kako bi ga prihvatila. Sada zatvara ovaj robotski griper i nakon toga će s njim uzletjeti i vratiti se nazad na katamaran. Osim ovog velikog objekta, također malog objekta, također smo trebali podići veliki objekt koji je bio pretežak za jednu letjelicu. I bilo je zadano da se korištenjem dvije letjelice pomakne taj predmet i onda prihvati s robotskom rukom kada dođe bliže rubu broda. Tu smo imali dosta nekakvih diskusija s organizatorima u tom smjeru gdje su oni definirali taj objekt koji je bio otprilike 1,80 m dužine i znači fizički nije nikako bilo moguće da se s dvije letjelice prihvati i mi smo odlučili u biti nekakvim našim pristupom riješiti taj problem jer smo znali da ga niko onako neće uspjeti riješiti jer fizički nije moguće. Pa smo osmislili ovakav sustav gdje bismo korištenjem iste letjelice koje smo koristili za mali objekt također prihvatili taj veliki, ali tu smo imali jedno inovativno rješenje gdje je letjelica letjela cijelo vrijeme privezana za katamaran jednom linijom u biti ribičkog flaksa. Ne znam kako se to službeno zove. I, znači letjelica, možete vidjeti ovdje, ima liniju koju vuče za sobom. Ona bi na isti način kao što je pronašla mali objekt, pronašla veliki, sletjela na njega i zatvorila robotsku hvateljku.
I nakon toga na katamaranu smo imali jednu koloturu koja bi se namotala i u biti mi bismo upecali tu našu letjelicu zajedno s paketom kako bismo ju približili do ruba broda. To je bilo jedno možda od najinovativnijih naših rješenja koje ćete uskoro vidjeti. Ovaj video je nastao u jednom od probnih testiranja i u biti, da budem iskrena, to smo samo jednom napravili, jednom je radilo, tako da smo bili jako sretni. U stvarnom natjecanju nismo imali priliku to isprobati. Na natjecanju smo imali svega 3 pokušaja i u ta 3 pokušaja uspjeli smo doći do faze identifikacije i detekcije tog broda i pristajanja uz njega jednom, ali zbog jednostavno situacije gdje imate sustav koji je vrlo složen, koji mora raditi vrlo složene radnje nanizano jedne za drugim, jednostavno nije bilo moguće u samo 2-3 pokušaja uspjeti doći do kraja, ali vjerujem da smo imali još više vremena, došli bi skroz do kraja. Evo, kako sam pričala, sad je već objekt došao do ruba, letjelica ga je otpustila i vratila se na početak i sad robotska ruka traži objekt kako bi ga uhvatila i primila i nakon toga će ga staviti u mrežu koja je bila na katamaranu. To je toliko od mene i nadam se da ćemo u panelu pokriti sva druga pitanja. Hvala. Super, hvala Barbari na ovom divnom predstavljanju. Sad malo više znamo o tome šta je uopće bilo to natjecanje, jel? I imat ćemo kratak panel, pa pozivam sad još nekolicinu članova tima. Pozivam Matka Orsega, mentora Ferovog tima, da nam se pridruži kao jedan od panelista. Roberta Milijaša, predstavnika tima za zrak, odnosno letjelice. I Matka Batoša, predstavnika tima za vodu, odnosno plovila. Matko. Pa evo, društvo, još jednom čestitke svima na ovom sjajnom rezultatu. Aj, čisto da jednom još rekapituliramo šta se zapravo tu dogodilo. Dakle, 52 tima sudjeluju u white paper fazi. Od tih 52 tima, među kojima je MIT i hrpa drugih razvikanih sveučilišta sa budžetima u milijardama dolara, i među ta 52 tima jedan FAIR. 14 njih prolazi u simulacijsku fazu. Od tih 14 timova, 9 timova suci biraju za posjet, dolaze k njima na njihove lokacije, provjeravaju što to zapravo ti timovi rade, kako to sve skupa izgleda i kakve su šanse da na konačnom Grand Challenge-u oni doista riješe problem. I biraju 5 timova koji ulaze u to veliko finale. Pa Barbara, koliko znam, ti si dobila poziv i prva čula da ulazite u finale. Kakav je to bio osjećaj? Da, evo, možete zamisliti, ne znam kako si ljudi zamišljaju kako ide taj poziv u finale, ali ja nisam zamišljala da će to biti jedan poziv na WhatsAppu, iskreno. Znači, nakon simulacijske faze, dosta dugo je bila ono tišina i onda su došli u taj posjet i očekivali smo na neki način da će nam javiti i bila je poruka na WhatsAppu, can I call you? I u biti nazvala nas je i da, poručila nam je da smo prošli. Prvo, inicijalno je ono, nevjerojatno, javim timu, svi su bili presretni, naravno. Mogu misliti. I nakon toga kreće ludilo od 14 mjeseci, jel? Da bi prešli iz simulacijske faze u stvarni svijet. Pa, Matko Orsak, profesor, koliko je ovo natjecanje, odnosno projekt tehnički kompleksan, interdisciplinaran? Pa, u svakom slučaju je interdisciplinaran zato što obuhvaća i more i zrak, a na neki način i kopno, robotiku u svim spektrima. Zahtijevaju ova neka inženjerska rješenja koja je Barbara pokazala, koja su sklepana u zadnji čas, ali funkcioniraju. I u stvari zahtijeva od ljudi da razmisle isto na malo drugačiji način probleme, praktično ih riješe, priskoče, doskoče eventualnim poteškoćama, I na kraju stvar funkcionira, možda ne izgleda najljepše, možda nije najveća matematika iza toga i simulacije,
ali na kraju funkcionira. To je najvažnije. I na kraju dana, ono, čini se da ovaj vaš uspjeh, za razliku od puno puta kak mi percipiramo uspjehe, nije baš došao preko noći. Jel, Barbara? Ne, nije definitivno došao preko noći. Vidjeli ste da sve to skupa trajalo 2 godine. Iako mi se volimo šaliti da možda je nekad i došao preko noći, jer doslovno smo radili cijele noći. Da, naravno, tu ima puno truda, puno rada, puno ljudi. I u biti jedan od većih izazova je bio održati taj cijeli tim da kontinuirano radi na jednom problemu. To se ne događa rijetko. Obično su projektni timovi 4-5 ljudi. U ovom slučaju to je bilo u nekim trenucima čak 20-25 ljudi, tako da definitivno je puno uloženo. Dakle, došao je nakon puno uzastopnih noći. Tako je. To bi bilo ispravno reći, ok. Zanimljivo mi je još, vi ste u stvari kombinacija dva tima, jel, zrak i voda. I sad, u videu ste spominjali to kako je vjetar radio probleme, jel, kako su letjelice imale izazovne uvjete. Pa baš me zanima, Roberte, ovaj, ti kao predstavnik tima za zrak, kako bi ti objasnio tu taj prelazak iz jednog simulacijskog okruženja u stvarni svijet? Pa da, odjednom imate stvarne probleme koji vas dočekaju, jer kad radite u simulaciji, niko ne može misliti na sve detalje nekakvog sustava, pa tako recimo nemate situaciju da vam prođe trajekt i napravi valove od, ne znam, pola metra dok ste vi u eksperimentu, ili nemate mahove vjetra koji su u stanju vam izbaciti letjelicu iz stabilnosti. Tako da jednostavno trebalo je tam na licu mjesta se dosjetiti i smisliti rješenje kako riješiti neke probleme iz stvarnog svijeta koje ne očekujete isprva. Znači, razlika između softverskih simulacija i robotike u fizikalnom svijetu je onako dosta ozbiljno, zvuči ozbiljno. Da, znači, s jedne strane vi ste se borili sa vjetrom, a tim za vodu se borio sa valovima. Pa Matko, kako je to izgledalo? Pa isto tako kao što je rekao kolega Robert, u stvarnim terenima ne možemo predvidjeti sve stvari, nego se jednostavno možemo prilagoditi njima. Mi smo definitivno pokazali kako smo se prilagodili na sve probleme, baš zato što nas tijekom testiranja u Rijeci smo imali u nekoliko navrata loše vremenske uvjete. Kad kažem loše vremenske uvjete, stvarno nas je potrefilo i jako jugo i jaka bura, pri čemu smo morali razviti sustav koji funkcionira i u takvim situacijama. Da, zbilja impresivno. Znači, jugo i bura inače rade probleme, ali evo, našem timu robotičara je u stvari koristilo da na kraju dana budu najbolji. Jel? A još jedna stvar je bila, mi je zazvonila iz videa. Pazi sad, timovi za zrak i tim za vodu razvijaju 14 mjeseci, ono, heavy hands on, 6 terena, hrpe uloženih sati, dana, noći u razvoj. I onda tamo u sred natjecanja u Abu Dhabiju u jednom trenutku se donese odluka da u jednom ranu tim sa letjelicama neće poletiti zato što to predstavlja rizik za ostatak tima, odnosno za cijeli uspjeh. Pa kako to izgleda? Kako se osjećaš kad trebaš donijeti odluku da sve ono što je ekipa 14 mjeseci razvijala, da u ključnom ranu neće imati prilike pokazati, odnosno istestirati? Da, to su velike odluke, u biti bitne odluke koje ponekad trebamo donijeti. Svima je bilo jasno da smo došli kao tim i kao ekipa i da je u biti na kraju krajeva bilo najbitnije da imamo najbolje šanse za nekakav uspjeh. Sad, bez obzira ko je što radio, na kraju pojedinci su u razgovoru sa mnom, u razgovoru jedni s drugima, odlučili da im je i dalje u redu ako se njihovo iskustvo, njihov trud ne iskoristi, ako je to za nekakav dobrobit tima, i to mi je jako drago da su to na nekakav pozitivan način u biti prihvatili, jer ja tu odluku također nisam donijela sama. Mi smo svi tamo živjeli i boravili, ako možete zamisliti, cijele dane. Znači, mi smo stalno bili skupa u nekakvom razgovoru od tehničkih stvari do svega i svačega, i ta odluka je u biti bila zajednička od tima. Zbilja, nevjerovatno koliko vas je timski duh krasio. Evo, ja mislim da smo svi stvarno imali prilike vidjeti to u video, a i ove riječi to dokazuju. Roberte,
isto dosta ste u videu pričali o GPS-u, o tome kako niste koristili GPS, jel? To je bilo jedno ograničenje natjecanja. Ja bez GPS-a ne idem nigdje. Ono, od doma do posla, svaki dan, Google Maps, Android Auto, znači ono, GPS ide svugdje sa mnom. Šta znači imati bespilotne autonomne letjelice bez GPS-a? Pa da, GPS nama zapravo dobro dođe, ko, kak je i Anton rekao u videu, zadnja linija. Ono, kad sve drugo prestane raditi, na GPS se uvijek možete osloniti i računati da ćete imati dobra mjerenja s kojima možete ustabiliti letjelicu i odraditi nekakvu misiju. Sad GPS nema veliku preciznost, pogotovo ako se koriste bez RTK. I sad kad ste vi kilometar dva od obale, onda vi gubite zapravo i mogućnost koristiti RTK i imati precizno pozicioniranje. Tako da smo mi svakako morali razviti ovaj sustav pozicioniranja letjelice preko lidara koji ste vidjeli u videu. Ali kad ne smijete koristiti GPS, onda kad vam recimo, kako su rekli ljudi u videu, veliki vjetar se pojavi i ugrozi letjelicu, onda ne možete se prebaciti nazad na GPS. Ili ako ta detekcija iz lidara počne kasniti, opet imate problem jer nemate taj fallback kod sigurnost koju GPS nudi. S druge strane, ova priča sa valovima i sa nevremenima na moru, ja kad razmišljam o tome kako izgleda razvoj besposadnih plovila, razmišljam ono o moru i suncu, o uživanju, a nekako kad vas slušam, to mi više liči na neki kruh sa 7 kora. Jel? Pa onda jel razvoj autonomnih plovila više se zbilja svodi na gušte ili je to bliže nekom ono poslu pomorca, ribara i slično? A ne, definitivno nije kruh sa 7 kora, nego baš suprotno, uživanje u 99% slučajeva. Uglavnom i tako i testiranja besposadnih plovila i jesu uživanje u moru i suncu, no specifično u sklopu ovog natjecanja smo imali jedno veliko vremensko ograničenje i onda nismo bili u prilici birati idealne uvjete, već smo se samo koncentrirali dovršiti testiranja do samog natjecanja. Na kraju krajeva, takvi vremenski uvjeti su nas pripremili na najgore i s time smo razvili takav navigacijski sustav koji je bio otporan na to. Zanimljiva je recimo jedna zanimljiva situacija u Abu Dhabiju koju smo imali u samoj završnici. Nas je dočekalo jako loše vrijeme, sve timove u Abu Dhabiju, gdje nitko timova nije mogao nastaviti sa testiranjima zato što fizički nije bilo moguće prići traženom brodu zbog loših morskih uvjeta, a mi smo samo reći snašli u toj situaciji tako što smo od preostalih šper ploča, od kutija, od opreme u kojoj je došla oprema, sastavili model traženog broda i na taj način u zatvorenom dijelu marine nastavili sa testiranjima i uspjeli dovršiti preostale nekakve testove, dok drugi timovi nisu. Super. Nastavit ćemo s pitanjima u međuvremenu. Pozivam i vas publiku da postavite svoja pitanja, imate na svojim stolovima QR kod, pa slobodno postavite pitanje, drugi mogu boostat vaše pitanje i onda ćemo imati poslije Q&A session na kojem ćemo iskoristiti isto tako vaše pitanje koje ste postavljali. Ajmo mi iskoristiti priliku pa da čujemo kako je izgledala oprema koju su drugi timovi imali u odnosu na Ferovu opremu. Barbara, je li oprema bila potpuno identična od tima do tima ili su tu nekakve financijske predispozicije ipak činile razliku? Naravno, financije čine veliku razliku. Bilo je nekolicina timova koji su imali stvarno jako skuplju opremu od ostalih i to se odmah vidjelo na prvim danima kad dođe tim koji ima ogroman radar na brodu i svi znamo koliko on košta. Košta zajedno, jednako kao i sva naša oprema zajedno. Ili kad jedan tim dođe s letjelicama koje su custom made iz tvornice, samo napravljene bez GPS-a, koje savršeno lete već kad ih izvadite iz kutije, to su nekakve stvari koje inicijalno su nas možda malo demoralizirale, ali kako je vrijeme išlo, u biti ne možete kupiti pobjedu. Vidjeli smo da su došli do nekakvih problema do kojih smo svi zajedno došli i tu je trebalo biti snalažljiv, a mi smo to već naučili od prije i na neki način smo se najbolje snašli. To je kona reklama s Olićem, na kraju pobjeđuje srce, jel? To je to. Matko Orsak, je li robotika high tech? Evo, sad slušamo da tu ima vezica, ima duct tape-a, je li robotika high tech? Pa robotika svakako je high tech, ali ne znači da high tech rješenje uvijek
odnese pobjedu, pogotovo ovako. Robotika u stvari zahtijeva svaki put prilagodbu na stvarnim uvjetima koji snađu bilo koji problem koji moramo riješiti. I u stvari to je taj neki prelaz između digitalnog svijeta, programa, programiranja, elektronike i fizikalnih zakona koje stvarno nitko ne može promijeniti, nego im se moramo prilagoditi. I onda u tom trenutku nastupaju rješenja koja možda ne moraju biti high tech, ali moraju funkcionirati. I tu je u stvari taj nekakva intrinzična motivacija robotike u onom trenutku kad ti vidiš da nešto proradi, nema bolje motivacije od toga kad vidiš svoj kod na djelu u stvarnom svijetu koji odradi zadatak i to na kraju ljude potakne da priskoče ovim rješenjima. Tako da kad se kujemo sa rješenjima koja su ovdje, moramo se prilagoditi situaciji, to nas stvarno uči i tako kad dođemo na natjecanje da doskočimo problemima i kao što je ekipa ispričala, riješimo stvari na licu mjesta. Znači 14 mjeseci traje priprema i na kraju opet dođemo do toga da ipak ne može sve biti baš skroz spremno i opet nam trebaju duct tape i vezice. Da, sigurno. Roberte, jel za letjelice za takav jedan projekt ima 14 mjeseci posla? Definitivno ima. Mi smo to radili kroz taj dugi vremenski period, imali smo mi i druge obaveze svoje s kojima se moramo baviti, nabrojali smo i doktorate i razno razne obaveze u nastavi. Tako da se nismo ni mogli posvetiti svo to vrijeme 100% tom projektu. Dobar dio nas je radio to i u slobodno vrijeme. Tako da jedan veliki napor od strane više ljudi i na kraju ste opet vidjeli da nije sve niti funkcioniralo 100% dobro, tako da ima tu i više od 14 mjeseci posla svakako. Znači robotika je bliža maratonu nego sprintu. Jel? Pa Matko, kao mentor, kako uspijevate zadržati tako dugi period vremena motivaciju tima na razini? Pa u stvari motivacija proizlazi iz same činjenice da to što će napraviti, da će stvarno vidjeti da se i odradi. Mislim, motivacija tu nije možda financijska, nije možda lukrativna u tom smislu, ali motivacija postoji da stvarno vidiš rezultat svog rada, što u nekom trenutku, koliko god se moj imenjak trudio vam reći da je uvijek lijepo, da je, ali jako puno ima problematičnih trenutaka kad misliš da stvarno treba odustati, ali ta jedna iskra kad prorade stvari, što je Barbara rekla, kad jedan put privučeš taj paket, i podigneš ga, ja, poznavajući ekipu, znam da je to samo po sebi dovoljna motivacija za odraditi. Sjajno. Evo, zadnjih mjeseci viđamo da ono, tržište prepoznaje na jedan nevjerovatan način kompanije koje se bave robotikom, bilo kao direktno robotikom, bilo kao ključni komponent provideri. Pa vidimo, na primjer, Nvidia je napravila veliki push, stock market je poludio. I uglavnom svi razmišljaju o tome da je velika budućnost, velika prilika takvih kompanija u sustavima autonomne vožnje, u vozilima koja će se autonomno kretati cestama. Rijetko se priča o letjelicama i o plovilima. Pa zanima me, Matko, kako ti vidiš budućnost, odnosno komercijalnu perspektivu besposadnih plovila? Pa potencijala definitivno ima i potencijal je jako velik. Sad, što se tiče ovog natjecanja, razvijeno je jedno jako specifično rješenje. No ono što je bitno, bitni su dijelovi, pojedini dijelovi tog rješenja. Recimo, da li se radi o detekciji ili o navigaciji bez GPS-a ili o autonomnom pristajanju ili dijelu sa letjelicama, ti pojedini dijelovi imaju veliki potencijal u budućim primjenama, u projektima ili spin-offovima koji se odvijaju u sklopu naših laboratorija. A neki se već sada primjenjuju u postojećim projektima. Super. Hvala lijepo. Hvala na tome. Dakle, perspektiva, komercijalna perspektiva definitivno postoji, a sad imamo vremena još za pitanja iz publike, pa evo ja ću zamolit kolegice da vidimo šta su nam pitanja iz publike. Evo ovako, jedno prvo pitanje koje mi je upalo u oko je pitanje jeste li dobili dio sredstava od države? Popularna pitanja, financije. Evo, pa možda hoćemo Matko Orsak tebe uvaliti. Mene, da.
Ovisno šta nam je država, danas nam je država Europska unija, valjda i Hrvatska zajedno, pa onda možemo reći u stvari da jako velik dio i ove opreme koja je nabavljena i na kraju krajeva financiranje rada tih ljudi je proizašlo iz brojnih projekta koji se provode u sklopu laboratorija, tako da možemo reći da smo dobili potporu države kroz te projekte. Ok, znači potpora države sustavno postoji, ali direktno u ovom projektu država nije sudjelovala. Okay. Postoje dva pitanja koja se vežu na temu bodovanja. Pa možete nam malo objasniti, evo Barbara, kako je izgledao sustav bodovanja i zašto je Ferov tim bio bolji od ostalih pet timova, znači Švedska, Danska, Kina, Emirati, tu Poljska je bila, Koreja koja je na kraju bila druga i Fer. Kako se bodovalo sve skupa? Bodovanje je bilo po principu tko prvi obavi zadatak. Znači, bilo je nekoliko tih zadataka koji su se bodovali. Prvi je bio detekcija broda, drugi je bio prikupljanje malog objekta i treći prikupljanje velikog. Znači, što dalje ste došli, što u bržem vremenu, to je bio vaš, to su bili vaši bodovi. U biti, dva tima od tri su uspjela detektirati, jedan od njih smo bili mi. Mi smo detektirali taj brod u nekih 6 minuta 50 sekundi, ako se ne varam, drugi tim je imao 15-16 minuta i treći tim je upitno li uopće detektirao, znači to je bilo na kraju finalno rangiranje. Znači od pet timova koji su došli u finale, dvoje je odradilo misiju, troje nije odradilo misiju. Jedan je odradio to za 6 minuta fair, drugi za 14. Zbilja je impresivno. Evo. Može jedan pljesak. Imamo još malo vremena za jedno pitanje iz publike, pa evo, jel ima nekih hrabrih članova alumnija koji se žele javiti za pitanje ovako? Evo jedno pitanje. Evo dolazi mikrofon. Tko je bio glavni kreator cijele priče? Ko je bio glavni kreator cijele priče? Barbara, hoćeš nam ti opet odgovoriti. Teško je reći ko je bio krivac u biti. Mi već godinama pratimo ta natjecanja, već smo se dva puta natjecali i kad je došao novi poziv nekako smo se pogledali i bilo je, idemo. Znači, to su dva robotička laboratorija Sfera i možemo reći da je nas desetak krenulo u tu prvu fazu i onda se dalje priključivala ekipa. Sjajno, hvala lijepo. Evo, ja predlažem da još jednom naših četvero panelista pozdravimo jednim pljeskom. A sad je došao trenutak da upoznamo i druge članove tima. Pa evo, ja ću zamoliti sad jednog po jednog člana ovog našeg robotičkog tima da izađe ispred, da danas pogledamo dobro ta lica, da dobro zapamtimo ko su ti ljudi i danas sutra da se ne iznenadimo kad ih vidimo da nose odgovornosti za neke značajne inicijative. Naime, 2004. DARPA Grand Challenge je bilo veliko natjecanje u Americi u kojem je sudjelovalo hrpa timova, slično kao i ovo 50-ak timova. Natjecali su se naime u autonomnoj vožnji. Iz tog programa, nakon 2004. izgradila se hrpa kompanija koja se bave sustavima autonomne vožnje. Rezali su stotine milijuna, milijarde dolara za razvoj takvih programa. I evo, vjerujem da se među njima danas nalaze takvi potencijali, talenti koje ćemo jako, jako dugo vremena gledati. Pa evo, dobro zapamtimo ta lica. Barbara Arbanas Ferreira, voditeljica tima. Antonela Barišić, vizualna detekcija broda. Matko Batoš, autonomna navigacija besposadnog broda. Fausto Ferreira, zet i mentor besposadnog broda. Ok. On brine o maloj djevojčici negdje okolo. Natko Kraševac, vizualna detekcija broda. Kristijan Krčmar, mehaničar besposadnog broda. Matko
Marko Križmančić, komunikacija i video streaming. Robert Milijaš, lokalizacija bespilotne letjelice za prikupljanje objekata. Matko Orsag, mentor bespilotne letjelice. Marijana Peti, bespilotne letjelice za pretragu prostora. Dario Stuhne, mehanički inženjer letjelica za prikupljanje objekata. I Goran Vasiljević, prikupljanje objekata robotskom rukom. Ja vjerujem da mi sad za kraj možemo još jednom pošteno zagrijati dlanove. Bravo ekipa. I na kraju, jedan dio videa, hvala vam društvo, možete, slobodni ste, pomaknuti se malo da pogleda naša publika i ostatak videa koji će nam prenijeti malo atmosferu, odnosno duh tog krajnjeg trenutka proglašenja pobjednika. And this is the moment, okay? The first best performer. Svi znakovi su upućivali na to da će biti tako kak je bilo. Is team UNICEF! Kako je! Kako je!